što to znači? Da. Što je to točno? Znači, e, koja je razlika sad? E, e, je bi ljudi ti trebali znati. Dobiješ čovjek, dođe, kupi si cigaru, ništa, neupotrebljiva. Imaš cigaru, nidl, pokušavaš ju pokušavaš ju otvorit, koma, gotovo. Znači, kakvi sam dobri katera imao, kakvi sam imao titanijski katera, ovakvi, znači, sve, sve nestalo Samo da do se doma, više nema nema opreme za rezanje. Kako da uvijek imamo fail safe -ove? to niko neće ukrasiti. Iz nekog, da, da, nekog razloga to mi stoji. Da, da. Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu Tipsi podcasta. Ako ste se ikad pitali kad će neka epizoda o cigarama, eto, došao je vaš red. Sa nama je konačno Dinko Jagić, a nekima puno poznati kao Dominik Hingley. Dominic je dobro došao i nadam se da se nam pripreme nešto fino. Pozdrav, hvala što ste me pozvali i ovoga, da, pripremio sam kao što obično to tako bude. E. Ovoga, ne samo zbog toga što ovoga, dolazim u goste, nego i ja isto volim ovoga. Znači, to nije pernica za faks? Ovo nije pernica, ali je nešto slično tome. Wow. Ovoga, to je taj, e, znači, minimum set koji moraš svega što, sa sobom nositi, cigare, dva para ukoliko je dvoje ljudi, prva runda, druga runda, paljenje, rezanje i naravno držanje svih. Evo, Tako. kao što sam ti rekao, pripremio sam nam a, a, ne baš ovoga, jeftin rum, ali vrhunski rum sa kube, legendario a, 15 cu Dakle, kao što vidiš ovdje na boci, ovo ovaj je kada su prvi put pirati došli i donijeli nešto kao što bi se moglo zvati rum. Mm -hmm. I imaš preseku na ovoj keramičkoj boci. Grog, znači, ja? da? Da, tu. A, I proizvede, proizvede se samo tisuću komada godišnje što se tiče recimo šećernih trski, biraju, ne znam, od šta znam, deset sorti, biraju samo ove najslađe i dobijemo to što dobijemo. Ovo je iza je, naravno, certifikat da je run napravljen na Kubi i to je to. A ti si rekao da će to nama nešto nekako fino sparet. Da ja će to nama stvariti. Našao sam nešto, kad si mi rekao šta ćemo pit, kad si mi rekao da ćemo se bazirati na kubansku rumu, onda sam našao jednu cigaru koja Uh, Natino nije naravno skube, ali ovo, zbog toga što je sad u zadnje vrijeme, a tog ćemo se dotaknuti, drži se ovoga dosta cigara novog svijeta svijeta uh -huh. i sa velikim razlogom. Ali ovo je nešto što je jako, jako u tome. Zbog toga što je vrlo bogato okusom, uh -huh. dolazi iz jedne specifične regije koja ima svoje karakteristike, e, ima neke svoje posebnosti i ovoga mislim da će jako život u toj cigari. To se radi i o... Izvoli. Možeš ti odmah krenut, pa e, e, nešto šta bi volio bi, ako možeš, step by step pokazati kako bi čovjek trebao zapravo zapaliti cigaru. i on onda midi, mini edukaciju, da. Mini edukaciju, znaš da se vas znati že Treba bi lijepo izabrati temu cigaru. Moraš se sam izabrati uvijek kad su okay. dvije ili više cigara. Tako da ne ispada da sam ti ja dao cigaru koja možda ima potencijal da bude obstruirana. Znači mm. moramo uvijek imati ovoga, mogućnost Ovo nije da si sam sebi ovoga, odabereš cigaru. Ono što kažu da su postolara uvijek ovoga, najgore cipele, tako da evo, ovoga, <laughs> <laughs> najgore mogući katerc, ovoga koji radi, ali poanta je u tome da uh, imao sam hrpu katera, uvijek imam hrpu katera, ali ostanem bez njih. Jel ja to je kao ko, kod pušača, znači, uvijek ti neko mazno straš, paljač. Strašno. Znači kakvi sam dobri katera imao, kakvi sam imao titanijski katera, ovakvi, znači sve, sve nestalo. Sam, samo odvratim se doma, više nema. Nema opreme za rezervu Kako da uvijek imamo fail ove to niko neće ukrasti. iz nekog, da, da, da. nekog razloga to mi stoji. I imamo ovakve recimo, isto ove brze praktične upaljače, koji su pokazali jako dobro. I ovoga, ali imam još ja ovdje opreme, tako. dobro, znači a, možemo, recimo koja bi bila, ja sam sad izabrao cigaru, koja bi bila sad sljedeća stvar koju treba napraviti? Prva stvar kod cigare je da se cigara stvarno mora dobro pripremiti. Znači, ono što se često događa ljudima, da uzmu dobru cigaru, skupu cigaru, znači, po nekakvim baznim karakteristikama dobru cigaru, uh -huh. ali u konačnici nemaju dobro iskustvo cigare. Mi smo ti sve to nekako sveli na jedan škol, školski princip općenito ovog razgovora o cigarama, pa govorimo o stvarima koje nisu bitne, radimo na cigari stvari koje nisu bitne, u konačnici ne, do, ne doživimo taj eksperijens ugodnosti onoga što bi cigara trebalo dati. Mm. Tako da rec, ti recimo sa jeftinijom cigarom možeš dobiti puno bolji experience ako ju dobro pripremiš, ako je dobro dočekana evo, kao recimo ova cigara koja je imala sa sobom bovedu, znači imala je vreću za oblaživanje, cijelo vrijeme je zadržana na vrhunskoj temperaturi, to na vlagi, na vlagi, bila je u humidornoj temperaturi i ovoga vidiš da je e, omotač, znači vreper da je mastan, da. znači da ima dovoljne teričnih hulja koje će se potencijalno spustiti u tu cigaru, mm. plemeniti ju, obogatiti ju, znači stvoriti ju kompleksnost i razvijati se kroz drugu i treću trećinu. Je yeah. je. To je cijela, cijela priča o tome. Biti cijela priča vrlo jednostavna. To znači, se sve može jednostavno ispričati, ali toliko je tih predkoraka da bismo napravili jednostavnu priču. Uh -huh. Tako da ovoga, ja ću sad, recimo ovdje se radi isto, Mislim, ja nisam uzeo jednostavnu cigaru, uzao sam jednu kompleksniju cigaru koja ima ovaj e, ova riblja usta, odnosno ovaj riblji rep, završetak, uh -huh. koji je posebnost ove cigare. I on, sam taj završetak se radi e, dvije i pol minute na ove cigari Uf, znači. A druga stvar je to da imamo višak vrepere na sabacigari. Aha. I vidiš? Da. E. A on opet ima, nije bez veze ovdje. Znači on je tu da bi ti kad mi zapalimo tu cigaru, prvo što ćeš osjetiti kad povučeš taj djevičanski dim, odnosno Virgin Smoke, ćeš osjetiti uh, okus vrepera. Jer vreper je inače samo 15-20% okusa cigare. Uh -huh. tako da, ajde da mi prvo to ajde. zapalimo pa da onda, ajde, pa onda moj. pričamo o Pa uh, ćemo to nigdje ovako staviti. na Možeš tamo ono daš modernu pepeljaru. Na modernu pepeljaru. Svaki dio cigare, kada se odreže, mora završiti u pepeljari. Svaki okay. dio koji nije dio cigare, mora ići kraj pepeljare. To je okay. dio bontona cigare. Okay. Tako da mi to ispoštujemo. Ja ću sad probati to odrezat što bolje, kvalitetnije, tako da se ne. ja Cigaru režemo ispod samog vrha cigare i otvaramo je minimalno koliko je potrebno. Znači okay. ne više od toga. Da, zadrži. da se zadrži struktura cigare i da zadržimo taj intake droga koji će prolazi zrak kroz cigaru, da ne bismo imali znači, pojačan ovoga, prolaz zraka kroz cigaru i ovoga, da se ne bi cigara odnotavala. To je to. Vidio <laughs> je sam jedan na tom profilu, ja. da ti ovoga, vidiš u komentar, nešto kao, e, jebi ja ga, ja još uvijek režem skalpilo. <laughs> <laughs> A gledaj, ja ljudi se snalaze kako znaju. A ne, Aha, sad ti... Da. No. Kada određeš cigaru, iako sad ovdje imaš obstrukciju koja se zove vreper, kada određeš cigaru, ovo je tako zvani cold draw. Uh -huh. Sa cold drawom osjetimo hladnu aromu cigare. Hladna aroma cigare označava dvije stvari. Da li je e, cigara zaštopana, što je moguće, što je moguće, pogotovo kod kubanske cigare. To je prva stvar koju moramo anulirati. Druga stvar je da je cigara svježa. Uh -huh. Ako ne osjetimo okuse, duha nije svjež, uh -huh. znači da se suše već, znači da će iskustvo biti straljavo i da nam se neće svidjeti. Uh -huh. Tako da, recimo, to je jedan od postupaka gdje ti sad, znaš, sad sjedite, cijela ekipa, odrezali smo cigaru, pa onda malo, znaš, probavamo cold pa razmišljamo, pa sad smišljamo, znaš, moguće, da, da. sve moguće šeme. Iako, kažem, priča je vrlo jednostavna, ali sve je to dio jednog procesa koji je praktički ono, nama interakcija nekakva među ljudima gdje sad mi sjedimo i provodimo večer zajedno. Ta, pa nije ni cigara nešto što bi trebalo na brzinu napraviti, juriti život i ne znam šta. Znači, cigareta da za uživanje uz vrhunsku ja ne znam ili može bolje. To se tiče te dvije komponente kad se spoje. Uslo je tako. znaš da. da ono, pušači cigareta kažu da uvijek žure nekuda i oni, njima je cilj što brže popušiti cigaretu, hmm. dok je pušačima cigare, ni ne započinju cigaru, ako znaju da nemaju vremena za nju. Da. Tek onda se cigara krena. Sad ono što ćemo mi napraviti u ovoj fazi, pod laganim kutem ćemo zapaliti u cigaru, pazeći da ne prepalimo obrub, znači stopalo cigare, uh -huh. i da ne spalimo filer, znači unutrašnje cigare. Znači nema ovoga, nema ovoga. Uh -huh. Ono što radimo, lagano zagrijavamo. Uh -huh. iako bi za ovu cigaru bio najbolji soft flame, mekani plamen, uh -huh. ili šibica, ili nekakav sikar koji ima mekani plamen, uh -huh. to pošto nemamo, što moramo cijeli asortiman, ovdje ćemo probati lagano zagrijati reper kako bismo u djevičanskom dimu, znači u prvom dimu koji prolazi kroz tijelo cigare, uh -huh. osjetili sva tri elementa, filler, binder, reper. Okay. ok. Znači to ćemo sad napraviti. Seksi. Lagano. Seksi, tako da. Iz daleka, vidiš na kojoj ovo ovaj deljenosti pali. I čim sam malo to zagrio, taj wrapper, Smoke. I to je to. Čekaj, ti si nju već... Ja sam sad nju zapalio, iako je ovdje imao samo taj vajenski dio repera. Tako da sam htio, prvo što sam htio, sam zapalit reper, bez da diram filler i binder, u ovom slučaju. Pa sam ga osjetio, znači, samo taj River Valley Connecticut, koji ima tako jedne specifične karakteristike i nema ga u ničem drugom. U stvari ima jednom, jednom brendu koji sad pokušava isto raditi River Valley, ali do sad su radili samo ovaj proizvođači. Ali dobro, o potom. Tako da kad prođe taj rapper, onda ću ja ući na, ovoga, na ponovo ću ga stopalo, da zapalim sva tri elementa i onda ću osjetiti filler binder rapper. Ok, i sad recimo... Hoćeš da ti ja ćeš, Daj, daj mi ti. Daj ti. Jer ne bih ti ovo... Ne bih ti opokenjati ovakvu... Okay. Ova, cigaru. Inače, uh, ja sam Dominika zamolio da, da nam spoji sa Legendario Rum, dakle ovu cigaru, pa me baš zanima kako će to sad ići. Makar ćeš ti to bolje reći, jer sam ja već malo ono, prehlađen sam, malo me teže se osjetiti, ali dobro, hvala Bogu popis sam ja ovog ruma dosta, tak da... Hoćeš li se Neće biti problem. <laughs> da, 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 da. ću ja tebi ovoga zapali cigaru, pa ćeš probati onda taj rap. Znači ti kažem, ostavit ću ti ovoga taj vanjski bio samo da probaš reper, neće ti ga pregorijevat. Probaš reper i onda ćemo kasnije zapaliti cigaru u Probaj sad samo reper. Mm -hmm. To je to. Vidiš, ovdje nisam znao za taj margin. Mislim, pojel. U tom je poanta. Ja se ovoga sreo sam sa ljudima koji često, često, ne kažem se često puta, ali često se sreti s ljudima koji ovoga su uh, puša cigare od 50, 60, 70 eura i ovoga, ne kažem imamo ajte, evo ću ti jednu cigaru koja je 5, 7 eura, uh -huh. ali ću ti zadovoljiti sve bitne stvari koje jesu na toj cigari. Znači idemo da smo zadovoljili općenito, znači ono što je najnužnije za cigaru, znači da ima dobar burn, da ima combustion i da ima draw. Znači, kons kons konstrukcijski ona je odlično. Ajmo sad prvo to napraviti. Ajmo da je ona ima dovoljnu vlažnost, da je ona znaš, oh. podatna, ali da nije prevlažna, oh. da je idealno oh. On je probu cigaru od 67 eura, kaže, ovo mi je najbolja cigara koju sam nikad probao. Jedan, velik, jedan vlasnik ovog jednog velikog restorana na jednom velikom hrvatskom, hrvatskom otoku. I kaže, ovo je jedna od najboljih cigara koje sam ikad probao. <laughs> Zbog toga što je, kažem, cijeli, cijeli taj pristup, oh. priča o cigari, očekivanja nekakva, znaš, da on se može uživiti tu priču što ja očekujem od te cigare. Jer ja ne, nikako ne volim kada netko dođe i kaže školski pošle pričati o cigari. Ova cigara je uh, Niharagua, Honduras, Mehiko, i Sumatra, znaš, on me, sad Ja kažem, dobro, ok, što to znači? Što to znači? Da. Što to tebi znači? Što tebi znači? Nek'o si Connecticut. Znaš koliko ima kone etiketa? Znaš koliko ima mogućnosti varijacija i podvarijacija kone etiketa? Znaš koliko, u koliko se stvari on može upariti? Što to tebi znači u općenitom cijeloj, cijeloj toj, priči? Znači onda ona to piše, da piše, to svi mogu napraviti. Svatko može doći danas napraviti, doći pročitati na internetu. Ja mogu doći pročitati karakteristike vina, iako znam o volko vinima. Isto tako i o pićima. Dođem pročitam, znam. To znači da znam. Da. To, znam. to znači da sam samo pročitao ono što piše. Ajmo sad, Idemo sad to e, e, interpretirat ono o čem pričamo. To bi se reklo nepotkrijepljeni vokabular. Mm. Jer ako to... Dobro, mi to, mi to gledamo svaki dan. Mm. To je to jednostavno tak, ne Ljudi, ljudi pokušavaju, isto kao što svi pokušavaju mnogo biti nogometni trener. Mm. Znaš, a nemaš pojma ni kak gleda. Ne znaš ni kak kopačke se oblače. Da... Ali dobro, ima svega. Ono što mene zanima, da se vratimo na početak, tvoje štorije. Kako si se ti počeo baviti mm. Mm. Treba se Trebao sam to, da. To mi je falilo, to mi je nedostajalo. Kako vam ja. nektar? Ovo će biti jako dobar pairing. Ovo će biti jako dobar pairing. Znači, veš, veš malo. Aha, evo evo, sad, kod sebe. Znači, imam ja rezervnje ovdje. Je to okej? Samo ga malo odmakne. Znači, ne želimo, ne želimo prepaliti nijedan dio, nijedan element cigare. A ovoga... šta, ovo je, to je, neka savršena luja događanja. Ja sam, moje formalno obrazovanje je jedno. Ja sam u klasičnom gimnaziju filozofiju i teologiju. To je, to je jedan dio priče. Onda sam cijeli život se bavim programiranjem i programira sam nativno i to mi je ovoga bilo opet osnovna stvar koja sam se bavio. A ovoga, cigaru sam prvu zapalio prije 25-6 godina znači na maturi. To je bilo amaturno večer i to je taj dio koji je već tada bio kristalno jasan da je cigara jedno celebratory u biti oruđe, alat koji povezuje ljude na i uvijek uz neke velike događaje, uz neke velike stvari, uh -huh. obljetnice, obližavanje, nečega i tako. Tu smo mi kupili negdje, sjeća se, na trgu, na banu smo kupili nekakav, na kiosku još, i neku cigaru, možda bio čak i Cortez, ne sjećam se više, 2000. godina. I tada smo to, 24 godine onda, pardon, tada smo to probali tu cigaru i tak je to lagano sam ja uvijek kad je bila neka, neka priča oko cigara i kad je neko ne ponudio cigaru kad je neko neko višao ovoga, probu cigaru. 2005. je prvi put na Kubi i donesemo mi kutiju kubanske cigara, Bolivari, to je to bio. Donesemo taj box cigara i lagano probamo, znaš, malo nešto bolje. I malo se podružimo oko toga, malo probamo, naš saznat više o tome, nemaš ti više informacije, nemaš, znaš, mm. internet nije bio toliko jak, nisi imao te sve, sve te ovoga, te informacije dostupne. Ali, kak se priča počela povezivati, svako malo kad je neko negdje doletio, kad bili su veliki brendovi tada, tada je Makanudo bio velik, recimo, mm -hmm. Makanudo ti je bila poznata cigara koja ti je tek se probijala, znači, uopćenito u svijetu paradigme cigara. I imali su te tako, tako dobre blendove koje dan-danas zadržavaju. Ti dan-danas možeš kupit mahanudo kafe, to ti je njihov blend koji se ne smije tak zvat kod nas, kod nas ima drugo ime, kristal, ja zovu, zbog autorskih prava. Zbog autorskih prava? Pa kafe ne smiješ napisat ništa. Aha. ni šampanj, takve stvari, to su ti. Ali samo u Evropi. Znači, ljudi koji ne izlaze Dobro, iz europe Mislim, šampanje napisic, mislim. A, je šampanje napisati, mislim. Ako je šampanj. Ako je šampanj. <laughs> ali ne možeš na cigaru napisati šampanj. Ne možeš. U Americi imaš. Cigaru koja se zove šampanj. Perdomo, 10 anniversary Connecticut se zove u Americi šampanj. Ozi. U cijelom svijetu, osim u, osim u Evropskoj uniji. Jer je tu zaštićen. To nisam znao. No. Šampanj cigara. Dobro, Igo, prosti. Gdje je peta? Kuba. Kubanske cigare ja najveći protagonist kubanske cigare, ovo sve ostalo bilo u naznakama, ali sam tu već ja probao lagano cigare novog svijeta. I ta lagano se ta priča razvijela. Uvijek sam imao ovoga prijatelja koji su, imam ja, jako dobro prijatelja svog ovoga koji sa mnom puši cigare. I e, mi smo se tu družili, pušili cigare, palili cigare, kad god smo imali, kad god neko ode van, kupimo malo, jeftinije cigare, pa malo srednje cigare, pa skuplje cigare, pa ne s tog košta, znaš, yeah. poprilično ta cijela priča, ali uvijek, znaš, netko, stalo se dižeš ljesticu, ti stalo yeah, pokušavaš, yeah. probavaš nešto, mi smo čak išli jednom računat koliko smo cigara bili zapalili općenito, tu je došlo na brojke, ono, tri, četiri, pet tisuća cigara, znaš, pojma nemamo koliko smo cigara zapalili, ali to uvijek je uvijek bilo, mi smo uvijek imali taj kontinuirani ritual, znaš, nekad ono dođemo u večeri, zapalimo tri cigare, odim na sajam, zapalim, ne znam, deset cigara na dan, onda recimo dva dana ne zapalim ništa, jer nemam vremena, ne stignem. Deset cigara, to glava onda? Ima jok. Ne. Za nas, imaš ljude koji imaju taj nikotin resistance ili, ili mogu, mogu se s time puno bolje nositi i jednostavno ti ne smeta. Meni je meni, meni od taj taj kubanski, ne kubanski ću meni, taj cigarski nikotin, ovoga je u čistoj formi. Znači za razliku od cigareta, za razliku od vape za razliku od svih ostalih stvari, on dolazi skroz u čistoj formi, ovo ovaj je zadnji organski proizvod. Znači ovdje može biti samo jedan sastojak i to je duhan. Da. Ništa više. Nothing more, nothing less. Bravo, bravo, bravo. Zato je sigurno toliko posebno. Znači ti kreneš brljavit sa dodacima, aditivima i to, to više nije to, to priča put. Počeli su čak i to, počeli su raditi infuzirane cigare. To su te cigare koje imaju nekakve dodatke unutar same cigare, znači ne Um, za razliku od cigarete recimo koja ima 250 sastojak cigara ima samo jedan sastojak znači nema akceleratora gorenja nema umjetnih aroma, ničega ali su pokušavali staviti takozvani tu parfumizaciju unutra te nekakve esence koje će, koje će približiti lagane cigare mladoj populaciji Ko, i to je jako felalo felalo? Na, nema smisla, cigara nema smisla e, po, po meni ono što ja volim reći da je cigara the ultimate acquired taste. To je, niko se nije rodio, probao cigaru, probao kavijar, probao uh, kamenice i da. rekao, evo, ovo je najbolja stvar koju sam probao. Nikad, ni, da, da, da. nikad nitko. Ti moraš se naviknuti na te subtile nijanse, čisteći svoj pelet, isto kao i sa pićima. Ti znaš, kad ti sebi podižeš ljesticu, ja sad, evo, ti da mi daš sa džeki, pao bi on Znaš, nisam popićao, naravno, apsolutno. Ali nije to, nije nešto na što ti možeš ovoga, ne, jer tebi se promijeniti se pelet. Da, da, znači. prošli te levo. Da, i sad... Te... Uvijek je tako, da. Jer ja nije? Ja znam kad sam ja krenuo da sam, da mi je najbolje vino bilo vranac. Znači kad sam došao u firmu, prije deset godina, najbolje vino mi je bilo vranac. Kad, su, kad sam se ja upoznao sa tim vinarima, kad su me vlastici uputili taj svijet, pa ti, kužiš, znači ja se ne mogu vratiti na vranac. To, znači, daleko znam više, puno toga sam više probao, to je jednostavno tako. Ako se razvijaš ispravno, to je pravi put. E, a otkud e, Dominic Kingsley? Koja to priča? To mi je Elias, koji je potpuno slučajno uput u cijelu priču, kad sam radio sa strancima bio, Dosta ovoga, onda sam, onda sam sam sebi napravio drugo ime, da ne bude balkansko, <laughs> znaš, ono vide, da me ne odaberu, recimo, ono, znaš, negdje, da ne iskočim, kad iskočim na nekom, ne znam, na nekom jobu, na nekom, ne što se traži recimo kontingent ljudi programera za, ne, za neki job. Ovoga da ne iskočim pod imenom Dinko Jagić, evo ga, došao sa ovoga iz Zagreba, nego ono da bude neko kao neko ime koje sam ja izmislio. Da, da. Mimo sam ga koristio malo na nekoliko stvari na Instagramu, na ovo mi tak je ostalo, stavio ga kasnije na kanal, tak se primilo i da, to. tako sam si ostavio i super mi je. Pre dobro, znači ja, ja, ja kad sam vidio kanal, ovako, Klikne tak... ja, dobro, ajde, super, lik ću sigurno pričat na englesko. Ali... <laughs> da, dakle, <laughs> ja, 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 purge. Ništa, da, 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 da. Dobro, čekaj, stali smo na tamo. Ok, vi ste popušili 5-6 tisuća cigara, ne znam ni sami koliko. I kad se, kad, kad se ti odlučio da radiš vjerojatno evente i profil i sve? I sad, idemo napraviti, gdje god se pojaviš, uvijek ovoga ljudi subtilno traža, znaš, daj mi pomozi, ima tu intimidaciju od cigara. Nitko ne želi u toj nekoj, u, u pićima, u kvalitetnim pićima, u cigarama, nitko ne želi ispast uh, unknowledgeable, znaš, kako ka, ka god bi to sad pravio. Znači, da nešto ne zna. Nego ovoga. uvijek želi znati minimum onoga da bi, bi, on, bi mogao odraditi postupak od početka do kraja. I uvijek stalo ispadneš da ti negdje ovoga, sjediš i objašnjavaš nekom kako se cigara reže, zašto se reže ovako. Onda ovaj dođe sa pančom, pa pokušava pančat cigaru koju se ne treba pančat, znaš, pa onda on ima slab draw, ima veliki gauđ, pa to ne valja, pa onda sad objašnjavaš. Ja kažem, okay, ajde, ajde sad napravit ću kanal, pa ću staviti tu snimiću 10 videa, 15-20 videa, uh -huh. znaš ono, školu i onda samo šaljem linkove, znaš, nemoj da sad moram svaki puta 45 da. minuta objašnjavati, da, da, da. bez veze, ubijam vas, ubijam sebe, znaš ono, ubijaš sjedla atmosferu za večerom, znaš uh -huh. ono, si, tak se to napravi na hrvatskom, da. i kužiš, dođeš, pripremiš se, kupiš se što ti treba, odradiš cigaru i ti, oh. si, ti si rođen, znaš, to je to, gotovo. Da, da. I onda ti to krenulo. Znači, prvi video, prvi video ja napravim milijun i četiristo, milijun i četiristo tisuća pregleda. Du, znaš ono, prvi video. Ne može. Tu, šta, šta, šta se dogodilo? Ta, gle, para. <laughs> da, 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 Nema, nema, ču, ovaj, TikTok nije tad imao ovaj, kak se zove, creator, creator, kak se zove. A dobro, monetizaciju. Monetizaciju, da, ali, kak se zove, nekako. Creative fun, tako nešto. Znaš ti, ne znaš. I. I lagano video za videom, znaš, ja krenem sa tim. I to, to prvi video je bio tak nešto, introductory, ja sam to nekako usmislio što ti treba, treba ti cigara, kater, upaljač, i cuga na stolu i možeš krenuti u svijet cigara. Gotovo, uh, uh. I mi lagano to stavili, to ja stavio, ja i prijatelj bili zajedno, taj ko se ti pričao, i lagano se to uhvatilo, počeo snimat videa, i onda su počeli, poslije, uhvatilo traction, traction, Ljudi se počeli javljati i puno pitanja je bilo uvijek i ja sam ih odgovarao na njih. Lagano se bavio s tim, i to mi je bilo side priča. Uh -huh. I onda sam primijetio da tržište nije toliko razvijeno, da se puno stvari događa na svjetskom trendu cigara, puno stvari se događa na evropskom trendu cigara. Hrvatska pokušava pratiti taj trend. U regiji isto imaš neke proizvođače, ali njima je to sve trgovačka roba. Ima su cigare, cigle. Znači A, on prodaje cigle, prodaje ne znam, kante za miješanje boje, prodaj cigare, njemu to je ista stvar. Ok, ajmo, znaš, ajmo ići malo ljesecu gore, ajmo probat tim ljudima koji su već kupili te cigare, mm. da ne bi zapalio dobru cigaru i potrošio svoje novce na tu cigaru, a imao bad experience od toga. Ajmo ispričat priču, znaš, daj podijeli svoje iskustvo onoga što si ti naučio tijekom vremena, da je dobro i, mm. i, i uništio XXX cigara x cigara, da njemu pomogneš, da se on snađu u toj cigari i kaže, evo, e sad sam si, sad sam dobio my money worth, sad sam ja value for money dobio. I onda smo počeli ovoga, počeli se snimati, tem, uh, ovoga, ljudima pokazivati kako se to radi. Uh -huh. uh, počeli su mi se isto uh, javljati ljudi da napravimo evente, radim sa jednim velikim hrvatskim distributerom cigara koji je vizionarski prepoznao da je to jako potrebno. I digao cijelu priču na jednu višu razinu. Uh -huh. I to je da se počne raditi taj trening sa profesionalcima. Profesionalcima u znači, oštredskom poslu. Osobljom. Tako je. To bi bilo znači od servinga, razumijevanja cigare. Tako je. I tu je trebalo sad iskoristiti prakse jedinog prihvatljivog ugostiteljskog načina rezanja pripremanja cigare. Uh -huh. Jer način na koji ti sebi pripremaš cigaru i kako pripremaš nekome cigaru nisu isti. Uh -huh. Ono što ja smijem za sebe napraviti, ne smijem napraviti za tebe. oho uh -huh. Postoje higijenski razlozi, postoje, postoje e, neke kako to kažu, alternativne rute ili pravci što smiješ napraviti na toj cigari i što ne smiješ napraviti. Da, da. Znači, kako ćeš ju primiti, znači će biti rukavice ili neće. Netko prihvaća to, netko ne. Netko drži samo za ring age. Nećeš dirati tijelo cigare. Ja sam to vidio, u, meni se zgadi životno, kad vidim da u cigar šopovima, diraju cigare koje nemaju celofana na sebi. Zumiš, ima cigare koje imaju i koje nemaju. To se ne smije raditi. Znaš, ova, cigara je došla iz zapečećene kutije. Ja sam prebacio unutra i that's it. Ona nije stajala u izlogu, nije stajala otvorena. Da, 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 Cigare koje su zatvorene u celofanu mogu disat i ovoga su higijenski tretirane zbog toga što svaka cigara kad se stavi u celofan, kad se stavi u put ide u krivu komoru gdje se postepeno spušta temperatura, jako nisko, gdje se svi patogeni i ne neprljavštine i bube potencijalne i ona larva i sve ostalo ubijaju. Uh -huh. I ta cigara je praktički sterilna kad izađe van, ona da, da. čista. Eko će ti reći da nije, ali na toj temperaturi na kojoj nju smrzavaju, a bio sam i gledao sam kako se to radi, to je tako. To je tako. To je tako. Tako da možeš biti siguran da cigara je celofana koja je zapečečena, zaljepljena sa markicom, da je legalna, to je prva stvar, najbitnija stvar, da je prava, prava to ćemo se dotakni, ovoga, i da, ovoga, da je sigurno, sigurno, će ti, sigurno ima uvjete onoga što ti očekuješ. Da, da, da. to je to, to je to. Ne. A već kad si, kad si sad kad si već to spomenuo, a vidim da te to baš bode, te efekt cigare, šta, šta si, aha, čekajmo ovako, <laughs> šta se dogodilo sa kubanskim cigarama? Mm koja je to priča, svi priča nešto, kineze spominju, ovo, ono što... U jednom trenutku ti, u Habanos, znači glavni eksporter, eksporter, uh -huh. kubanske cigare, koji ti objedinjuje sve kubanske brendove. On u jednom trenutku dolazi u nezavidnu financijsku situaciju i tu se sada Kuba kao zemlja ima veliki problem i sa egzodusom stanovništva i sa manipulacijom polja. I ja sam čak u jednom trenutku upoznao Jednog direktora svih tih polja, znači na Kubi, Pinjan Rio, Velta, Bajo, Santa Clara, to su sve te prekrasne poljane, polja gdje se, gdje se uzgaja fantastičan duhan, kubanski. I uh, problem je u tome što oni u jednom trenutku nemaju hrane, nemaju ljudi, nemaju radne snage, nema, nema tko to raditi. I bez ljudi možeš se na glavu postaviti, možeš imat uh, najbolju zemlju na svijetu, ali ne možeš napraviti ništa. Ako nema onih koji mogu, koji mogu uh, raditi s time. I uh, oni su u tom trenutku na, išli raditi radit rebranding da se pretvori u ekskluzivan brand, ekskluzivne brendove, Kohiba, Trinidad, i ostali, i dignu cijenu na temelju ničega. Uh -huh. I onda će oni to reeksportat za svog novog partnera, kineskog partnera, koji je ušao u vlasništvo sa Habanos. Ne, ja, radi s kinezima, to nije baš samo tako. Oni su jako, jako, ne znam jesi se radio s njima, jako ne. business strict. Ne. Jako business strict. Znači, neko će reći da su, da su zločesti, a neko će reći da su jako business strict. Sad ti odluči koji od to dvoje. I oni su ti ovoga, počeli ucijenjivati djelomično Havanos, eksportiraju njihovu robu, onaj minimum onoga što oni mogu proizvesti, rade branding, ali da za prodaju Poanta je bila prodava što manje cigara zaradi što više novaca. To je bila logika. Znači, uzmeš, cigaru koja je koštala 30, 30 eura po stiku, sada košta 110-120 eura po stiku. Što se je promijenilo u toj cigari? Ništa. Kvaliteta može biti ili jednaka ili lošija. Ja sam u tom trenutku najveći kubanski ambasador. Ja samo kubanske cigare snimam. Doslovno, cijelo vrijeme. Ovo nema smisla. Znaš, cijela ta priča je u biti pretvorna priča. Ljudi sada kupuju cigare i očekuju čuda od te cigare. Da, da, da. da. Znaš, ali ti imaš, onda dođeš recimo ko sa talijanskim autima. Ti hm. dođeš i kupiš uh, taj auto, kupiš tu cigaru i ona je začepljena. I to je ok, ako ti kupiš 25 komada u boksu i tebi su dvije, tri začepljene. Znači, nisu dobro konstrukcijski, torcerador koji je moto, nije dobro to napravio. Ali, Ovoga, ako kupiš jednu cigaru, ti si sebi došao priuštiti jednu cigaru. Ona populacija koja mene prati i koji gledaju to i žele ući u lifestyle od cigarma, on želi od mene, on meni vjeruje, on želi sigurnost nekakvu. On želi da. cigaru koja će biti, znaš, ako je on platinju nju 15 eura, 20 eura, on nju očekuje da je dobra. Znaš da je ona prošla check, da je da. prošla draw test, znaš da je prošla sve stvari koje kubanske cigare ne. I ovoga, ti to ne dobiješ. Čovjek dođe, kupi si cigaru, ništa, neupotrebljiva. Imaš cigar needle, pokušavaš probušit, pokušavaš je otvorit, koma, gotovo. Wow. E, i to ti je bio problem ovoga. E, kubanske cigare su u tom trenutku počele padat i od sam ja pokrenuo kanal, ja sam radio statistiku, e, opet s tim svojim prijateljem koji radi upravo to, ovoga, istražuje tržište, e, napravili smo to da smo vidjeli da je između 2021. da iz druge, 2023. i strahovit pad kubanske cigara, ne samo zbog cijene i prije toga, nego isto zbog toga što e, je velika ponuda onoga što nisu kubanske cigare i puno priče o tome. Ti si ljudima dao alternativu. Ti si njima dao alternativu, jeftiniju alternativu, da. a ona se toliko tehnološki razvijala da je postala i kvalitativna e, alternativa. Ti recimo imaš šovu cigaru koja ima tako specifičan repre. Ne znam ti se sviđa ova prva trećina. Obožao. I? Obožao. Nema grubosti, nema kiselosti, da. nema abrazivnosti, recimo ako radiš retrohaling kroz nos, isprovo. napraviš se recimo sa 20% cigare dima retrohaling kroz nos, vidiš da nema agresivnosti, asertivnosti unutra. unutra imaš i, ovoga, i taj River Valley Connecticut, imaš i, ovoga, i, i Karagove, i Hondurasa. Znači, cigara stvarno ima blend. Ovoga... A koje proizvodi? Proizvodi i u druge state ti je trenutno, mislim, najveći proizvođač cigara u Americi. Baš sam bio sa, evo, sa, sa, sa vlasnikom eh, Jonathan Drewom na sajmu, sad u Intertabaku. Po, poznamo se već jer, ono, obišli smo ga bili u Majamiju, tak' da ono, mm. o, baš smo se, a, odličan, fantastičan ovoga čovjek koji je baš ono vizionarski napravio Liga privada. Ova cigara je nastala tako, jest Liga privada 9 je nastala tako da su kad su kupili to, kupili su proizvodnju River Valley Connecticuta od jedne obitelji koja ima tvornicu, to jest ne tvornicu nego sadnju, znači tih ovoga duhana u toj pokrajini i napravili su jedan specifičan Connecticut, Broadleaf Connecticut, znači široki list. I ovoga. bio je toliko dobar, toliko sladak, toliko ukusan, što osjetiš vjerojatno, pogotovo sa ovim rumom, da su ga majstori u tvornici Torseradori pušili ko nenormalni. U to je išlo, znači oni prvi proizvode, ovi ovaj vuku cigaru za cigaru, znači, i samo puše na ligu privadu 9. Oni su ti morali napraviti subvarijantu koju su smjeli pušiti, tako zvani underground, pod kruna, znači Maduro i Shade, znači opet se ovoga, za, za ovaj povijem popuše cijelu proizvodnju, ne znači, 10%, 20%, to su ogromne cifre, znači. Jer ovi u tvornicama tamo to što se radi, njih imaš ne znam 250 u u hali sa puže cigare. O, to ti je. Čekaj, i sve te bolje kuće, ne znam kako bih nazvao, uh -huh. ajmo reći bolje cigarske kuće, tamo se apsolutno sve radi ručno, sve ručno. Da. A recimo kako kako prepoznaš ove neću reći fake, ali postoje ti veliki ogromni brendovi koji su ono Doslovno na svakom kiosku, u svakoj trgovini, oni vjerojatno to strojno sve rade. Imaš ovakve H-almano, to su ti recimo e, handmade cigars, i oni ti spadaju u kategoriju H, H, e, handmade cigars, HMC. Uh -huh. I oni se moraju kao takve klasificirati, kao handmade cigars. A e, machine made cigars, one spadaju u kompletnu drugu klasifikaciju, uh -huh. drugu poreznu strukturu, u apsolutno sve drugu. Znači to nije ista stvar. Tako da ti recimo imamo mi imamo i najeftiniju cigaru, ne znam, uh, možeš kupiti za 2-3 eura, cigaru koja je handmade. Koja je handmade. Za 2-3 eura. Za 2-3 eura. I možeš kupiti cigaru 110 eura, možda. Da, bez. da, da. Je ovisi, ovisi koliko je rijedak taj duhan. Ali ovoga, handmade cigare, se rušno motane cigare, svoju konotaciju i uvijek se rušno Kakav si sa, sa povijesti cigarama? Kada je nastala ova um, prva cigara? Ove cigara, znači, postojali su zapisi još od u Egiptu su se nalazile nekakve, da je o, nekakve smotuljke na tom kamenu, to je bilo urezano ili upisano, ucrtano, čak imam tu negdje na kompjuteru, gdje, gdje, su oni nešto motali i dimilo se iz toga. Sada li je to bio incens ili je to bila cigara, mi to ne možemo znati. Da li su oni pušili kakve biljke ili nisu, to ne znam. Ali ono što znamo je da, da su inke bile indijanci i native americans, oni su poznavali duhan. Jako su ga poznavali. I oni su ti imali proces koji je obuhvaćao... I oni su se jako kao društvo uvezali na taj tobacco, znači uh -huh. na tobacco plant. I sve je bilo... Oni su to zvali e, Sikaro. Sikaro ti je obuhvaćao cijeli proces od početka sadnje duhana, odabira sjemena... E, uzgajanja, e, grown grona, znači uzgajanje na suncu, sam sun grona, pardon, odnosno onda u sjeni, u hladu, pa onda recimo motanja duhana, torsedure, to je sve bio sikaro. Mm. Sikaro, sikaro. I čak su e, vjenčanja kad su radili, onda su ti muž i žena posebno motali e, cigaru, muž mota filler i binder, zbog to što ima grube ruke, a žena samo isključivo može motati vajnski omotati cigare, vreper zbog to što ima nježne ruke, ima preciznost. Da. I onda je to kao bilo sjedinjavanje u cigaru. Njih dvoje, svaki svoj dio smota i smotaju cigaru. To ti je sve bio sikaro. Wow. To ti je bio jedno, tako su se venčavali. To je cijela priča oko toga. Ti kad dođeš malo dublje unutra, kad pročitaš šta su, kako su ljudi vezani, onda razmišljaš zašto su bili vezani. Oni su već tada znali prepoznat koliko je nikotin uticao pozitivno na tu e, zdravstveno... Zdrav, mislim to je sad tako glupo reći jer će ljudi sad odmah reći a ah, šta ovo je priča ali da, oni su vjerovali da ovoga, eh, taj nikotin pozitivno djeluje na, na neurološke degenerativne bolesti kao eh, recimo ove sve danas bolesti koje mi poznamo da je nikotin pozitivno utjecao na njih čisti nikotin pa čak i takve neke stvari nikotin sam po sebi puno zdravstvenih studija govori da je nikotin znači ne cigareta nikotin u cigari nešto sasvim drugo da je on dobra stvar uh -huh. sad ti možeš ako kaže ako laže koza, koza laže rog i probaš po sebi znaš kako cigara utječe na tebe da li te ona opusti da li ima smirujuće djelovanje na tebe na koji način ovoga što to u konačnici donosi uh -huh. cijeli taj proces tako da kažem to je individualna stvar ja sad stvarno ne u to da, da. i niti želim se s tim nekom sad objašnjavati ili to dobro nije birate, hoćete, nećete, probajte, nemojte probat vaš sve. Ako hoćeš, puši, puši, ako nećeš, ne moraš. Hm. Vrlo je jednostavno. Ja ne volim miris cigarete, dolazim u tog i nekak, mije, nekak mi je toliko nakon ovoga artificial da, da, ne znam, jednostavno... kad je. A je, da. Mislim, <laughs> <laughs> 250 Pa kad je, mislim, ka, je bilo, neka kampanja je bila za ove velike brendove, da se unutra stavlja ne, ne, neka vrsta šećera kako bi više mlade ljude privukao da, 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 što više, da, o, da im doslovno cigareta bude slađa. Da. I onda su morali to na kraju izbaciti, ali tada je već bilo kasno, toliko se ljudi navuklo na to da je to bilo... Daj mi još malo pa ćete pokazati jednu foru. Evo, prosti čovjek. Ne, ne, ima, ima, malo, ne imam, malo, još malo, ali sjetio sam ti pokazati jednu dobru foru. Ka, e, kako ćemo napraviti, to ljudi mogu napraviti sami sebi, tako zvani... Da se forisamo. Da, da se forisamo. Tako je takozvani e, cold aroma tasting. Uh -huh. Što ćemo mi sad napraviti? Recimo, kad kuhaš, recimo, nešto ne znam, ali kukaš kao kuka. Ja isto kukam, ja morim kuka. Kada ovoga, ideš cigaru ohladit e, kao jelo. Znači, da bi osjetio začine unutra i sastojke, znači, moraš ohladiti juhu, -huh. moraš ohladiti jelo. Isto tako, moraš ohladiti dim cigare. E sad, kad imaš destilat plemeniti destilat u ovom slučaju, ovoga, želimo ga infuzirati, povezati na taj način da ćemo vrući dim staviti u tu čašu, zatvorit ćemo ga i probat ćemo ga ohladiti. Vrućina tog dima će isforsirati isparavanje tog destilata i povezivanje djelomično sa tim dimom. Pogotovo u ovoj tasting glass. Ovo je idealno za to. Zato sam, zato mi je palo na pamet. I sad ćemo zagrijat, povezat ćemo ih, zadržat ćemo ih x sekundi i onda ćeš probat call na Možeš ti to napraviti sam sebi, ali možeš probat sa sad bili. Čekaj, rumu. <laughs> sad mi u biti povezujemo. On se sad ti osjetiš na dlanu da se rum, da, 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 da u biti uh, dim je da, topao, da, da. tako, Ali ga mi želimo ohladiti. On sad lijepo polako načima taj dole dira, dira po površinu ruma. Da, dira da, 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 I sad se tu događa ta, ta infuzacija, tako taj cold Roma On sad dim se hladi i ti kad je dim hladan, puno bolje osjetiš arome koje inače, ako nemaš osjetljiv pelet, ne bi osjetio. Uh -huh, uh -huh. Ali u slučaju da imaš osjetljiv pelet, ili recimo sad ovoga, možeš osjetiti samo, sami okus cigare. Sad što recimo. Osjetimo 20-30 sekundi, on se sad fino hladi, već vidiš da ga više ne grije na ruci. Uh -huh. I sam ga pustiš, već kako je on ostao dole. Stari moj. Probaj sad lagano, lagano Vigano... pomiriš. Pazi ti u foru. Lagano povuci kroz nos. Lagano, lagano, lagano. Wow. Vidiš? Wow, stari. Vidiš to se. Nemoj me zezati. A čekaj, evo recimo... Uh... <laughs> Ovo nema šanse da možete napraviti cigaretu. Nisam probao. Zato što cigarete div nije, nije takav. Nije sigurno, da. Nije nego ono, rijedak naš ide. Kužiš. On nije, je ovo dobro čovječe, jesam, ja vidi, baš sam ga dobro. Odlično si ga. Jel da? Jer on je sad uhladio se i više ne ide gore. Znači, a sad, ja sam svoj malo puhnuo zbog toga da ga potjeram da, da mi dođe na nos. Da, da. Da, da sjetiš malo sjetiš aromu i ruma da. i Osjetiš hladno Romu cigare. Is, ovo je, ovo je, ovo je uh -huh. I to možeš uvijek napraviti Čovječ. sa bilo kojim destilatom, kada želiš probati hladnu aromu dima i cigare, da vidiš kako je konačan rezult pomiješani s destilata i dima te cigare, kakav ti ima, kakav ti ima pazi Paziti kako, kako rom izbija. Isketiš? Da. Koliko, koliko moćno lijepo izražuje. Da, da, da. A. To znači da je rom dobar. Odličan? Mm. Rum je fantastičan. Kako se ovako sa destilatima inače? Pa u susretu sam <laughs> često. <laughs> družimo se, družimo se često. <laughs> destilatima je to dio priče. Znači, ti ne možeš, ne možeš raditi cigare bez da, bez da radiš rumulima, ali ono što ja volim stalno naglasiti da ja nisam profesionalac u, rumolima, nisam profesionalac u konjacima. Pijem ih često, stalno kupujem. Um. Na aerodromima, svuda gdje stignem, gdje dobijem, Znači, uvijek, uvijek, uvijek dajem priliku, pokušavam, čitam, tražim, ali ja nisam profesionalac stalo. Uh -huh. Cigare su moje. Uh -huh. Cigare su moje i tu ulazim debilo in depth, a ovdje uvijek tražim, recimo kad god radim pairing, uvijek tražim feedback od profesionalca uh -huh. i ne želim biti, nekom je sad reći ja sam e, majstor za... Neću to govoriti. neću to govoriti. A isto tako, kad oni to kažu, onda ja budem malo, znaš, bezobrazan, pa onda <laughs> kažem, ok zašto, ovo zašto... Da, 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 da. Ne, ja ne ulazim u tu priču. Dajte mi osnovne karakteristike. Ja ću dati sa svoje strane znači, mogućnosti pairinga kroz te te, te karakteristike. Da, da. Mi možemo raditi uh, pairing sukladnosti, znači da postoje nativne arome unutar dva uh, znači, pića i cigare i da oni mogu biti komplementarni. Isto tako možemo raditi uh, da budu dijametralni, to da budu e, suprotni na način da su da jedan ima potenciju, dok drugi ima aromu. Uh -huh. Kroz body, kroz zajednički body. Da, da, da. Jer ti imaš hrpu ljudi koji ne razumiju da je velika razlika između bodija cigare, arome cigare i snage cigare. Uh -huh. Body nije snaga. Isto tako nije aroma. A kako je inače, ajmo reći, ti profilni okusi raspostranjeni kroz cigare? Znači prva trećina, druga, je treća. Odlično. Jel da možeš to malo dočarati? Odlično pitanje i to je ovoga ono što mi, to što ja radim cijelo vrijeme na, na cigar večerima, je to da pokušavamo popratiti popratit cigaru sa pićima kroz njeno, kroz njeno trajanje. E sad, cigara kad se mota, ona se mota tako, uvija se da se listovi cigare, znači imaš Ligero, seco, vizo, volado, oni svaki ima od, svoj, od sebe ima neke svoje karakteristike, mogu biti svi ti listovi sa više šećera manje, mogu biti uzgajani na suncu, mogu biti uzgajani u hladu, shade, sangro, maduro, okay. oscuro, colorado, imaš hrpu, hrpu varijante. Ali se motaju ono što je osnovno pravilo, što je zajednički naziv, da se motaju sa vrhovima prema naprijed, znači prema stopalu cigara. Uh -huh. To se pali prvo. Ono što ide prema nazad su ti dijelovi koji su bli, bliže stabljici. I sad ti recimo kad zamotaš tu cigaru, kad stvoriš sva tri elementa, filler, binder i wrapper, zamotaš u jednu cilinu, tako cigaru, ovoga, možeš očekivati slične odnose između sva ta tri dijela. Znači u prvoj trećini ćeš šta se događa u vrstu, vrhu lista, kakav je list, šta on u sebi zadržava na vrhu. Najviše mineralizacije, najviše svega onoga što biljka rasprostranjuje kroz svoje tijelo. Je tako? Ona je najsvježija. Najveselija. Tako zvani taj dio se zove The Hay ili Sijeno. One to zovu u Amerikanci The Hay, ali u biti mi to zovemo Svježina. Svježina cigare. Prva trećina. Da se cigara počinje lagano linearno razvijati, neke se počinju kompleksno razvijati. Ako se razvija linearno, znači da je tinija cigara, ima slične konotacije, karakteristike, lista. Ima se razvija ravno. Znači raste u potenciji zbog toga što imaš... E, veće količine nikotina koje se nalaze u ovim debljim dijelovima stabljike, a manje aromatizacije koje se nalaze u ovim tanjim vrhovima cigare. I e, onda ideš u drugu trećinu. Ona ti je najbolje od oba svijeta. Zove se The Heaven. Uh -huh. Eš, raj, onda ti unutra su I još imaš svježine, a već se počelo infuzirano ulje koje vidiš kak je masno. Po, po, probaj prste svoje kakvi ću ti sve a... recimo od ove cigare. Da, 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 da. da. To, to, I čak sam osjetio dok je bila sirova, sirova. dok nismo zapalili. Da, već se osjetilo da, da nije to ono, naš suho da, nešto. Da da, da, naš. Da, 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 To je to, to je to. Koliko to bitno. I dolaziš u taj heaven, dio gdje, se, gdje dolaziš najbolje doba svijeta. Od te cigare. Tu obično po bontonu cigare, ukoliko popušiš dvije trećine cigare, imaš pravo ju ostaviti. I reći, ja sam zadovoljio, znači, bonton cigare, the hay, the heaven, i to je to. Znači, smijem ostati cigaru. Ko ostavi prije, od mene više neće dobiti cigaru. Mene kad ljudi traže cigaru, možeš dobiti cigaru, naravno, naravno da možeš. Ali ako ostaviš cigaru prije predviđenog trajanja, onda si nisi ispoštivo ni ono ko ti je kupio to, ni ono ko ti je napravio tu cigaru, ni kak je došlo do tebe, tisuće ljudi kroz koje ruke prošlo, to se tako ne radi. Ne možeš više dobiti tu cigaru. Možeš se otići kupiti sam, pa onda baciti cigaru i radiš to. U zadnjem dijelu ta, to je takozvani hell, to ti je samo za entuzijaste I, I, ili, ili za one koji su jako dobro pripremili cigaru, ako si jako dobro pazio na draw, da nije bio prejak i preintenziv, ako si joj dobro odrezao, ako je dobro gorila, ko što sad gori recimo cigara, savršeno, da. Oh, znači burn combustion draw, sve dobro. I sve si napravio i ako nije bila prepaljena, tako da je možeš držati centimetar ispod njene glave, što znači da ne prepaljuješ filer, uh -huh. nego stalno lagano vučeš i podgrijavaš cigaru da osjetiš samo aromu. Jer ako da. dižeš previsoku temperaturu cigare, a to dolazi s iskustvom i s godinama i godinama i cigarama i cigarama, osjetiš da su ti usta puno uljena ili da su ti usta puno arome. I onda kad dođeš u fazu, aha, uš, taj uvijes se već iskusio. Jesi? Jesi. Yes. Krpa ljudi. Da, da onda dođeš u Hel. I onda recimo ja i prijatelj pušimo do nokta, ili imamo cigarnu iglu pa ju probodemo, ili skroz do vrha vrha, znači do ovoljko ostane cigarnice. <laughs> baš, to znači. Baš ono, znači imamo sve, sve ono u folu. I stvarno ovoga, i cigara u toj trećoj trećini, tako paklu, bude dobra, bude okej. Okay. Kako ste vi care, viću Ako, znači kad smo kod tog duhana, ono, od sjetve do uzgoja i svega. Je moguće napraviti vrhunsku cigaru Hrvatsku... u Hrvatskoj sa hrvatskim duhanom? Ne. Ne, i to zbog, zbog uh, klime. Ti možeš uzeti sjeme i donesi ga bilo kuda. Ali ti recimo imaš uh, cigar svijet i poznaje da imaš Sumatra Seeds, da imaš kuban seed koji se sade na ekvadoru. Uh, po meni trenutno najbolja regija, to je zona za izv... proizvodnju duhana i Nicaragua. Definitivno zbog toga, a to je opet moj osobni, ne možete to sad ono reći, to je najbolje. Ne, to je najbolje meni. Znaš, moraš znati razlikovati što je tebi najbolje, što je dobro i što nije dobro. Uh -huh. Znaš, to su ono kljuše razlike. Uh -huh. Ja, recimo, ne volim Connecticut, obožavam Connecticut Broadleaf. Znaš, a ja ne volim Connecticut Shade. Ali moram probati Connecticut cigaru, Shade, Genuine ili Ecuadorian, da bi mogo reći... Da. E sad, to sam ti htio reći. Zašto ne možu u Hrvatskoj? Tamo temperatura nikad ne pada ispod 15 6 stupnjeva. Tamo vlaga nikad ne ide ispod 70%. Tamo su ti idealni uvjeti i ta biljka ima mogućnost rasta kao prvo u vulkanskoj zemlji, u Nikaragui, gdje je šest vulkana koji su ti... prevulkanskom mineralno tlo. Tako, tako. Prepuni svega. Znači ti tamo lopatu zapikneš izrastu lopate to, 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 je, to je strašno ono. znači priver mi je rekao znači da je dvjesto metara dole da imaju rahle zemlje znači u krotlu vulkana, u grotlu u grodu crvencro znači fantastična priča i ovoga e sad šta se događa biljka je živo biće znači ona živi u uvjetima koje si ti njoj je dao e sad tamo ti je visoka temperatura blaga e, nema vjetra nema ništa što bi tu biljku tjeralo da se ona brani. Ako se ne brani, listovi su jako tanki, stabljika je jako tanka i podatna, i ona raste nježno i dopušta mineralizaciju u maksimumu. Ti nju zapitneš u Hrvatskoj, ona će kao prvo doći mraz, pa zima, pa će se biljka boriti, pa će biti debela, pa će biti. Tiš na kraju dobiti ovakav debeli list koji niti ima okusa, niti po recimo, ga narežeš tanko. Da. I ja ga narežeš ovako i... Da, da. se brani. I ti ne možeš postići nikako te uvjete. To je problematika cijele priče. Apsolutno, ten. apsolutno razolim. I pretpostavljam se da je zbog klile. Ali dobro, koja, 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 zemlja onda sad ono proizvodi najviše ili koja zemlja, koju zemlju najviše preferiraš sad? I karagu definitivno, ali to je postalo, to je postalo tako, Uh, to ono što sam ti na početku bio rekao da meni dođe u cigar shop i onda mi dođe čovjek i trgovac i počne mi školski priče. ono što je prošlo s interneta, ok. Ali po meni je to potpuno krivi pristup. Znači, ste sve. Ti si došao čovjeku koji zna još manje o tebe, o od cigarama, ali je došao sa povjerenjem da ćeš ti njemu nešto reći o tim cigarama. Da ćeš ti njemu priuštiti nešto što mu nije nužno ži za život. Nego mu je to čisti experience. Da. I ono tebe očekuje da ti njemu daš taj experience, da mu daš glims nečega, da mu daš što može očekivati. I onda ti dođe dečko, ima, ima taki, i na Instagramu i na TikToku. Mislim, moj kanal je stvarno uhvatio se jako lijepo, zbog tog što ja, možda zato što ne pričam o tim glupostima. Oh. Znaš, a onda kad mi neko dođe, onda mi priča, znaš, this is Nicaraguan, this is Honduras, this is o, piloto, e, piloto Rosato, znaš, ili Havano Rosato. Što to znači? Da. Što je to točno? Znači, e, koja je razlika sad e, e, jer bi ljudi ti trebali znat osnovne karakteristike piloto kubanskog semena koji je zasađen u Nicaragu ili Hondurasu i raslo u tim i tim uvjetima, doživjelo određenu hibridizaciju i on bi sad sve to trebao znat nakon što si ti njemu rekao da je to piloto da, havana. Da, da, da. Ne. Krivo. Daj mu, daj mu ono što on želi. Da. Znači, daj mu ispričaj priču priču... E, ovo vam je e, cigara takva i takva, ugodna, ona vam ima slatku konotaciju, ona vam ima potencijal da se radi u slatko, ali samo u uvjetima da ste ispuštivali sve ove e, početne stvari koje smo bili pričali. Čak ni to ne ispoštivaju. Znači čak ni u osnovne, osnovne uvjete. Neki, neki cigar Ja stalno radim na tome da, da pokušavam ljudima reći da nije su cigare lošeg okusa, nego ste vi niste imali dotice sa dobrom cigarom, mm. sa kvalitetnom cigarom, sa dobro pripremljenom cigarom. Da, da, da. Zato su sad te cigare večeri, to radimo ono isto 3-4 puta mjesečno, da nekad Cigar uh, cigare večeri gdje ljudi dolaze, znaš, zabave se, dobiju selection 3-4 pića. Gdje doma? Ne, ne doma, u lokalima, po Zagrebu, da. po u Hrvatskoj i tako. Evo sad je u subotu isto jedan event, gdje pokušavamo upariti, znači sve ono, kroz sve ove tri trećine, dati im eksperijencije, onda ih vodiš, gajdaš ih, odrežite si ovako, znaš, daš mu sve alate za rad ruke. Prvo prije toga sam napravio edukaciju sa osobljem i objasnio sam im, znači, u kojem smjeru da idu, kako da prihvatljivo odrežu cigaru, kako da priprema cigaru. Onda smo krenuli ovoga na event, pa onda ljudima daš, kažeš im, imate ovo i ovo očekivanje. Onda se kad, kad ti napiše u da ti napiše u ovom na, uh, opisu, uh, kaže, ima okuse badema i likriša, znaš, šta jedan prosječan Hrvat zna šta je likriš? <laughs> kakav likriš Ti si ga izvuku, kao, znaš, ne, ne možeš, ne možeš na taj način, da. ne možeš pričati o tome. Da. Kaže, ti moraš spustiti sve stvari na, no, no, na, bazičnu razinu. Ja prvo što ljudima kažem, kad povuku dim, kažem, jesi ostali bademe? Ne. Jel ti dobra cigara? Jel te smeta nešto? jel ti neugodna, neugodna senzacija, jel te opterećuje? Ne. Ok, možemo raditi dalje. Znači, idemo dalje pričati ovdje. Znači, idemo sigurno. To ti je i kod, i kod spirita isto. Dakle, ista stvar. Tebe neko navodi i isforsirate da ti osjetiš bademe i ne znam šta, ali ti si u totalno nekom drugom svijetu. Šta ti Znači, tvoja, tvoje okusne pupoljci, mirisi, sve, sve je drugačije. A naravno, ako on tebi kaže badem, da ćeš ti naravno da sjetiti badem. Ali ako ti ne kaže ništa, ti ćeš sto posto reći nešto drugo. Da, da. Ti ja sad da zajedno pišemo odvojeno, bez ikakvog influensa, šta smo sjetili u ovom rumu, puno toga bi bilo dobro, ok, znamo da je hrast, znamo da je tu vanilija, smelji šećer, da su tu neki neke tipični primjesi to hrasta. Pošto je vjerojatno i ex-bourbon, ta slatkoća i sve to se nekako povijel. To znaš ako znaš nešto o tom proizvodu. Ali nismo na blind tastingu, ok. Da smo na blind tastingu, prepoznaš da je rum, da je ovo, znaš onda već da je, da je i bačva, i da je hrast, i da je sve to. Ok, ti možeš to napisati. Ali mi govorimo lajci. Znači mi pokušavamo, znači ne napijati ljude, nego tu kulturu cigare, vrhunskog pića približiti običnom čovjeku. Tako. Ne da sjedi ispred uh, dućana i pije brandy, nego da, dakle. da, da se malo potrudi, znaš, ono, da oživati. I možeš se za malo para uživati. čiste ono, diluzije, ne znam kakve, dakle. da, da, ne možeš. Ja ti radim budget pairing na kanalu, ne znam se uspio vidjeti, imam milijon videa. Uh -huh. ali baš radim ono budget pairing ljudima, petak najveće da kažem, gle, za toliko i toliko novaca, kupite si, a ko ćete već, nemojte se otići, ovoga oblukavac nečim nekim popuši dvije kutije cigareta nešto za te dvije kutije cigareta kupite si ovu cigaru mm. treba vam 2,5 sata kupite si ovaj ovaj skoč on je simple ono najftini single malt al to vodi u jednu priču znaš ja, i paš uz ovu cigaru jer je ona isto kao i taj skoč malo rugged malo ima znaš onako unutar prime se ćete se jedan s drugim nemoj je nagutavati onako da sad naliješ u sebe da što prije Rakiju popiješ da proigraj se malo, probaj zadržati u ustima, vidi znaš u kojem smjeru ide. Probaj, probaj koji se od ovih peleta aktivira općenito. Znači kad povučeš dim na taj rum, koji ti se pelet aktivira gornji? Neki citrusi, neki, sla... znači, neki, neki dijelovi ovoga, pikantni, znaš, uh -oh. ti se usnica osjeti, si probao, uh -huh. osjetim, a ok, u tom smjeru je. Ili ti se aktivirao onaj donji gorki da. dio, možda slatkoća neka sa strane jezika, znaš. To, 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 to. Vidi šta se, šta se događa. Tako je, pa ovo straži. Sam procijeni. Straži. Sam procijeni. Samo fali, kažem, fali kod naših ljudi taj dio edukacije i to je, to je jednostavno tako, nažalost. Mislim, ljudi koji, ajmo reći, profesionalci koji rade u gospodinu, ne znaju. Tako je. Čast iz ali jednostavno ne znaju. Tako je. I ne možeš onda očekivati da će to isto ko Uh, ko što je rekao Roko Nikolić, kaže uh, svaka baba u Italiji zna kako se radi karbonara. Tako, tako. Ali ono, znaš, ne ide panceta, nego ide guančale, ne ide tako, nikako tako, tako. vrhnje, tako. ide toliko žuvanja, ja, razumiješ, ta pašta ne ide parmigiano, nego ide pekorina, kužiš to kad se spoji, tako. a mi, mi nemamo nešto tako kod nas, ajmo reći, univerzalno. Znaš, ko ono, kad bi pitao, uh, okej, okay, bake bi sigurno znale ali bi se opet mišljenja razlikovala na primjer sarma ili punjena papir onda Zna, znaš to bi negdje bile slažem se ali kultura što ide dalje prema mlađim ljudima to nažalost pada što se tiče tradicionalne hrane recimo tako i tu, tu smo mi u problemu kuš ne, ga, ne gajimo to dovoljno i onda ja moraš objasniti zašto je to tako znaš, kad, kad ti kažeš eh, ovo je ima Ona ima speci... onda kažu joj glumataš to se može i ovako ali ti se uvijek možeš zapitati ako je netko prije tebe to napravio na jedan način. Da se zapitaš i kažeš zašto se to dogodilo na taj način. Da. Znaš, zašto je netko prebacio taj svoj modus operandi i počeo raditi to drugačije? S, da se da si mi ja, te... ne. Ja, ne žalim se da poslije kukam. Da. <laughs> ja, ne, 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 ne. Ja, ja, ja recimo imam svoju ekipu, dečki s kojom treneram BJJ. I sad ti mi ovoga, kad smo uvijek imamo posle treninga, odemo na... Inače, Brazilian Jiu-Jitsu. Jiu krenemo na... Tre, posle treninga odemo na cugu, znaš, na mineralnu kolokolu, neko hoće pivu, nije bitno. Ja sam uvijek cigaru zapalio. Nikad nisam ništa ja nudio, znaš. jednostavno, znaš, ono, jer mogu ja probat, jer mogu ja probat. Znaš, dječki su sada sebi stvorili ispravan način, ispravan postupak uživanja u tome. Uh -huh. I oni to sebi s vremena na vrijeme kako kom dođe, uživaju u tome. Uh -huh. Potpuno povezivo sa sportom, potpuno povezivo sa, sa lifestyle-om, sa svime. Ali su na ispravan način to prihvatili jer im se svidjelo od početka do kraja. Nitko nikog nije tjerao, nitko nikog nije na silu, ali im je jednostavno sjelo. Da, da, da. da. I to je, kažete, to je najljepše kada oni sami sebi to tako ovoga uzmu kao neku stvar koja im je dobra i za opuštanje, i za neki after work, znaš... sve to, to. To je to you can feel it. Da. Da. A reci mi, putuješ brdo, brdo puta godišnje, ja. Imam sreće ovoga da mogu vidjeti sve ovo, znaš, da vidim te neke stvari, i kad god misliš da ne znaš, onda odeš tamo pa onda vidiš da to baš nije tako. Svaki put nešto novo vidiš, nove metode, to se toliko razvija. Toliko, ta, ta industrija je otišla toliko daleko, s obzirom da je to stara priča koja se radi isključivo ručno. Mm ti recimo čak u ovoj tvornici pred domom, ovdje smo bili, i čak i, ovo, i, i to je Ragve, bilo u ovoj, i u toj Durni bilo je Esteliju. O, I onda ova druga gdje smo bili isto ove godine u General Scars, Arnoldo, Silencio, odnosno američka Kukhiba, Don Tomas, Zarek Bradley, ovoga. Vidiš, recimo, imaju stare tradicije. Reper motaju žene. To je kubanska tradicija. Zbog mekih ruku. Mekih ruku. Znači, to je stvarno tako. I oni se stvarno rugaju a ako dođe neki dečko motat ovoga. Cigarove se njemu rugaju tamo. Znaš, šta, šta ti motaš cigare, a ne možeš tim raditi, smreper, ne možeš ti raditi. Preper. Da, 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 da. A opet rade toliki quality check. To je takav kontrola kvalitete. Znači, da bi, da bi e, specifična masa bila jednaka. Da bi bila količina duhana zamotana u cigare bila dobra. Da bi vitole bile isprave. Da bi konstrukcija bila kvalitetna, da se ne bi odmotavala cigara. Uh -huh. Znači, da ne bi ovoga ne znam dro dro znači ovo kad vučeš cigaru ne znam ima riječ kod nas za to za draw. ja sam naučio tako dro i draw je sad ne znam olakošano <laughs> ali to je to i oni imaju to je jedini to sam to je, to je stroj znači da on stavi u cigaru otvorenu stavi u stroj on povuče vidi tla koliki je da li prolazi dovoljna količina zraka ima minimalno odstupanja i vidi ta će cigara za to konzumenta biti dobra. On kad nju izabere iz boksa, on zna da je to dobra cigara. Pro single, pro stick. Znači po jednom, po jednom, komadu cigara. Znači kad dođe dečko, uh, s posla ima 23 godine i rekao je ja sad idem, idem, idem si kupiti cigaru. Znači ono, i kad pogleda kanal i kad, kad vidim taj recimo Perdomo 20 Anniversary Maduro, baš mi se, baš mi se ta svidjela, bit će mu dobro dobro. Znači, mm, mm, to je ono, jedan kroz jedan. A koja te zemlja najviše duševila? Što se tiče cigara? Zemlja, misliš kao zemlja? Ili, a gle, svaka Kod ima... država. Svaka ima svoje neke konotacije. Svaka, svaka ima neku svoju specifičnost. Drugačije su, ne znam. Znači, Dominika ima prekrasne cigare. Znaš, ima taj nekakav melo taste. Oni imaju kultura, ide u tom nekom smjeru tamo su ti ono i Davidov, tamo ti je i ne znam, i mm. taj General Cigars koji radi, taj Macanudo, to je fantastična cigara za dobre novce, znači fantastična. Taj Macanudo ti je stara, stara, stara priča. ma mm -hmm. Macanudo kao ili veličanstven ili no, dobar prijatelj, tak on ima tu neku svoju, svoju priču, dobre blendove, stare blendove i tak tamo je, ne znam, to mi je recimo s, s dominikanske strane, znači Karagve imaš tog kubanca, ponosno kubanca, Nik Perdova koji je vrlo, vrlo ponosan kubanac. I jedan od tih ej, koji su otišli, pobjegli iz uh, Lvogoj. Tamo ti radi, imam jedan video, isto ima 1,5 miliona pregleda. E, star ima 95 godina. A vidio se. 7 puta se ženi lik, 17 cigara na da dan puši, kaže. Ali on to ima toliko, 14 na poslu i tri doma u krevetu. Znaš, ono, fantastična priča. Fantastična priča. Znači, stari... 7 <laughs> puta se ženi. Da, je to tajna, vel? Stari je čudo. Znači, evo, jo, još jo, živ, sad sam, ga, sad sam bio razgovarao sa ovim e, dečkima koji rade, koji su bili na Intertaboku u Njemačkoj, pa smo razgovarali gdje je on, njegova slika je na zidu, kaže, još uvijek radi. 96 tako... godina, sad imamo da. 96 godina. Lik, je. Radi, dolazi na posao, on je nam u pauzi za ručak, smoto 20 i nešto onih lansera, sam na ruku, lansero, dakle, smoto nam ih i ovoga, podijeluje nam cigare, stoji priča, znači on stani ispred nas, nije ono kao, ja sam, ja sad sjednem u stolicu i mislim si, znači on 95 godina stoji priča, i priča, ja sad ko, ko Bilmez sjedim, znaš, i gledam u njega. Ali, katastrofa. Katastrofa. To je Stvarno, stvar ima ljudi, ona. ali eto da treba putovati i obilaziti i gledat i, i, i vidiš šta se zapravo, svi ti ljudi rade. Da, ja. Bez toga ne možeš otkriti taj svijet, ali no, ostaneš na internetu i na Wikipediji. I oni ti to nekako ono što sad kod nas se polako gubi u Europi, i bit će tog sve manje i manje. Možda sam ti bio rekao prije ovoga emisija da, smo, ovoga, da sam bio radio taj Steak and Smoke Night, oni to radi vani non stop. Oni uparaju cigare, piće i hranu non stop. Znači, mi smo ovoga, dođemo tamo, prvo na ulazu prolaziš kroz Humidor, restorana, prekrasan Camp David gore na u, u Santo, uh, uh, Santiago de los Caballeros, gore, sjeverni dio otoka. Aha. I prodješ kroz komido, cigaru, zapališ cigaru u restoranu, šetaš kroz restoran s cigarom, cuga na stolu, znaš njihovi nativne stvari, dominikanske, brugal, je li tako? Brugal? Je, yeah. je. Rol? Je, je, je. Bakardi da, Onda smo to, onda dođe cuga, pa znaš, ono, pa, pa, hrana, pa ono, stekovi, ono, sve. I sve, sve ti je pomješano jedno sa, sa, drugim. Nije, dođeš sad, recimo, uh, uvijek se držimo jedne te iste stvari. Stalo se nešto drugo, znaš, staviti dobar rum, pa ti stavi dobro vino, pa ti, pa cijelo vrijeme je cigara tu, pa imaš na stolu druge cigare, pa možeš, znaš, pokušava to, probavati ovo s ovim povezat, znaš, crveno meso, dobar tomahaut. Znaš ono, neistraženi svemir. Da, da, da. Neistraženi svemir. 3, 4, 5 sljedova, igraš se malo sa cugama, sa cigarama, sa pićem. Fantastična pića. Kod nas to više, polako se to, polako se to gasi. Mm. Znaš, polako se to gasi. Da, nismo tu baš, zapravo smo nazadovali, ali nismo uopće napredovali to smjeru, a zapravo ljudi da, i u kojoj turisti, to je traži, taj native. Upravo to. Da. Jer mi smo postigli tu neku sterilnost oko svega ovoga. Znači, sterilnost oko hrane, pića i dangara cigara. Da. Cigaru kao tako isključili iz kulture, dok je ona definitivno dio te kulture. Uh. I ovoga, ti kad ljudima daš taj experience, ja sam radio po tim hotelima isto napraviš što neku tematsku večer, malo druženja, pogotovo sa našim vinarima dole isto, ovoga, i po Istri, i po Dalmaciji, ovoga, uživaju si u tome, ljudi to vole, znaš, da, da oni, da. tako se to svidi, tako to vole, znaš, zavaliti uz cigaru, i sad pustiti da se događa. Ja to ne volim raditi na način da ja sadržim predavanje dva sata, Mislim, nije to problem. Ne volim zbog tog što želim da oni uđu u interakciju. Želim im dat inpute i onda oni sami krenu u svoju međusobnu priču pa se dotaknu. Dotaknu se toga, dotaknu se svojih nekih tema, pa se vratimo nazad na početak, pa pričamo opet o tome. Znaš ono, daš, im, daš im da oni, do, da dobiju svojih, krono, vatri sad, kultura. Kultura. da se vala dvoriš, da se opustiš uvek neki ono, ako nisi sam, uvijek neki network mu se ne dogodi. Proto. to. Nešto se događa. To. da Da, to je to, to je taj dio. Ko, ko, kakve dane, ono, planove imaš što? Pa, znaš šta, oko cigara sada planiram dosta toga. Pokušavam se sad razvijati više u, u, u ovome i digitalnom smjeru, znači, raditi još više na kanalu, malo se proširiti. Instagram je bio dosta slaber ga nisam koristio. Ovoga, I problem ti je tu, tog visibility i preporuka TikTok je tu dobar zbog toga što imaš taj organic growth, znači ljude koji zanima taj content. Da. A na Instagramu mene brani zbog duhana najviše, tu me sprečava. Planiram na YouTube raditi malo duže videe, znači gdje ću, ću, stavljati ovoga, objašnjavati stvarno cijele procese i malo raditi review -e. Znači ući malo in depth, kako da. tržište raste, da. kako se tržište osvješćuje, o cigarama sad počinje ne samo prepoznavati cigare, nego počinje prepoznavati okuse. Pa kad bude okuse, prepoznavat će brendove. Kad bude prepoznavao brendove, i još neku novu instancu da. gdje će bolje razum, razumjeti i tražiti u biti ono što, što njih zanima. Jer ti imaš stare pušače koji prelaze sa kubanske cigara na cigaranog svijeta, no, no. a imaš i novu cijelu diviziju mladih ljudi koji pokušavaju u taj lifestyle. Jer to nije rijetkost da meni neko šalje polu kaže, e, znaš šta, slavimo diplomu, daj ono, daj, daj mi nešto ono da de, da zepči zapalimo cigaru, uzme. da, da. sam ti jednu Women Only Night. Women Only Night na međunarodni dan žena i došlo ti ono 15. žena i malo sam je pocijenio zbog toga što sam uzeo najlakšu cigaru i iznenadio sam se to da su sve žene stukle cijelu cigaru do kraja možda jedna dvije nisu do kraja Znači, ono, pun pogodak. Da, da, Znači, jer žene inače imaju, to ti recimo u, blenderi koriste, ti, da te žene imaju razvijeniji okus, mogućnost prepoznavanja okusa. Uh -huh. I super se pokazalo. Da, da. Ali to ste s tim planom pokušavam sad raditi, radim sad jedan ozbiljan projekt, ti ćemo raditi ovoga e, na edukacijskom tom dijelu malo više. To moramo formiti u jednu strukturu, već jesam napravio dobar dio toga ali će biti mogućnosti profesionalnih edukacija na jednom mjestu i za profesionalce, bar mene, e, someljene, znači sve koji su u profesionalnom biznisu, znači da im damo tu okay. kompletnu diviziju cigara, da rade to. Isto tako za entuzijaste na, na, na način beginner, intermediate, advanced. A, dobro, evo, pošto to sam tako rekao, ja, ja bi imao jedan prijedlog, ti vidi, možemo napraviti suradnju, evo ovdje imamo sve, imamo kamere, imamo cugu, možemo pušiti tu i radimo, I radimo videe, sporivat spar, ćemo rumove, viske, ja ću reći nešto o cugi, ti ćeš reći nešto o cigari, onda ćemo zapaliti, reći neko svoje mišljenje, uputiti ljude kako to sve napraviti Mislim da bi to moglo biti ok. To bi moglo biti jako dobro i mislim da u tom smjeru definitivno treba ići. Da. Zbog toga što kažem, ljudi na kraju u konačnici očekuju gotovu stvar. Očekuju gotov proizvod u kojem oni mogu uživati. Velika, ti, to sam ti primijetio recimo sad na prepunom restoranu. Restoran, uh, ja prvi zapalim cigaru. Večera je gotova, sad svi sjede, oni imaju humidor, znači imaju cigare, ja zapalim cigaru. Naručim konobar, konobar donese, ja zapalim cigaru. I sada, ljudi vide tu cigaru. Oni su možda na godišnjem, stranci ono. A on se boji, on je intimidiran, on ne zna da li će to ispravno napraviti. I on sad razmišlja kako sad, znaš, što sve su... ide. I sad ako si izeducirao konobara, ako on zna kako to pripremiti, temu cigaru, da on dođe k meni i prvu cigaru koju zapali meni, on pripremi. On pripremi cigaru, napravi sve, i ja dobijem gotov proizvod, zapaljenu cigara. Mm. Ali u tom procesu i on vidio kako se reže cigara, kako se manipulira cigarom, kako se ona pali, mm. kako se gleda da li je zapaljena, kako se hladi, kako se to stira, stopalo cigare i onda ti da cigara. I on u tom trenutku već vidio što se dogodilo i on kaže u svojoj glavi pa čak i ako mi ne zapali on cigaru, ja ću već to znat replicirati. Ali on dođe njemu zapali cigaru, on se to zna. da. On sad to zna. On je sad kupio tu cigaru, sad uopće nije više ni bitno. Zato to ne mora biti cigara od 10-15 eura, sad 30 eura, 40 eura, nije bitno. Znaš. Mislim, za, za, zašto bi bilo za kraj večere? Zašto bi bila, zašto bi bio espres? Jeste li možda za cigaru i rum? Tako je. joj, stari. Tako je. Pa diš bolje ću. Tako Tako je. Malo si produžiš to večer. Taman se uspiš čila, ta mala hrana se probavi, taman sve prođe ono kako treba. Mislim da bi to bila jedna divotica. To je digestiv. I to, ovoga, to su, to, to mi gledamo filmove, ti pogledaj stare James Bondove, a nema James Bonda gdje nije s cigarom neko prošao. Ti poglede stare engleske filmove, poslije ručke večere se ide, ide se u, na brandy, je tako? tako? I na cigaru. Tako i odjednom više mi smo svi čestunci koji sad sjedimo, niko ništa ne pali, znaš, svi smo, da, da, da. svi smo sad stojamo, ja, to to. Pasto je, je jedina varijanta koju mi znamo. Je, neki nemir se ono, taj, taj neki užurban lifestyle, totalno, totalno sjeće to sve. Cigara to, to vrijeme, znaš, diletira toliko jako da sad evo ti i ja sad sjedimo, pričamo, cigara traje, neki imaš temu. ti se uvijek možeš vratiti na cigaru, tako zvani onaj zajednički nazivnik sve možeš svesti na to. Mm. I onda kad ti padne nešto drugo na pamet, aha, ajmo se, ajmo se prisjetiti toga, ajmo pričati s toga. Da, da, da. Bra, svaka čast. Mislim da smo debela preko sat vremena. Prefala. Jesmo, uh, stari, hvala ti. Nadam se da bi mogli surađivati um, Na eventima u svakom slučaju, ali ovi i da educiramo ljude, može. mislim da bi to baš bilo ono, turbo dobro. Sad ćemo napraviti plan poslije. Da, može. Uh, ljudi, hvala. Zapracite Dominika na Instagramu i TikToku. TikToku je pa glavni kanal. A sve ostalo ćemo reći u ovim našim videima koje napravimo. Uh, hvala što pratite. Ja sam subscribe. Da se. Vama ništa. Nama znači puno. To je to. Hvala. Vidimo se. Pozdrav.